sapete, ma poco mi robice di Redarstvena operacija Oluja, presudna bitka za opstanak Hrvatske države. Nakon operacije Ljeto 95 i vrlo kratkog predaha, nastupila je za pripadnike 81. samostalne gardijske bojne, kao i za sve tadašnje postrojbe Hrvatske vojske i MUP-a, dugo očekivana i do tada najvažnija borbena zadaća, vojno-redarstvena operacija Oluja. Izvršivši u operaciji Ljeto 95 najsloženije zadaće, njen zapovjednik, ostatak zapovjedništva i ostali pripadnici stekli su visoko povjerenje vojnog vrha Republike Hrvatske i generala Ante Gotovine kao zapovjednika tog dijela snaga HV-a. Zbog toga general Ante Gotovina pod zapovjedništvom 81. samostalne gardijske bojne uoči Oluje pridodaje cjelokupne specijalne snage policije bosanskih Hrvata, satniju snajperista i drugih postrojbi HV-a stvarajući jaku borbenu grupaciju. Zadaća ove grupacije u operaciji Oluja bila je pod svaku cijenu zaustaviti očekivani protuudar vojske bosanskih Srba iz smjera Drvara i izvršiti prodor do državne granice Republike Hrvatske na području Strmice. Naime, 81. samostalna gardijska bojna i pridodana joj postrojbe preuzele su sve velike operacije Ljeto 95. dostignute položaje 4. i 7. gardijske brigade nasuprot vojske bosanskih Srba kako bi osigurale njihove pune snage za prodor preko Dinarskog masiva i oslobađanja šireg kninskog područja i samog grada Knina. Stvaranje ovakve jake grupacije snaga već se u prvim satima Oluje pokazala kao potpuno opravdana, jer je na 81. samostalnu gardijsku bojnu i pridodane postrojbe otpočeo strahovit napad iz smjera Drvara, snaga sa kojima je izravno zapovjedao general Ratko Mladić. U ovom napadu neprijatelj je koristio zrakoplovstvo, oklopništvo, svekoliko topništvo, pa i projektile punjene bojnim otrovima i mnogobrojno pješaštvo. Napad je uz velike napore i obostrane gubitke u ljudstvu zaustavljen na svim smjerovima, čime je osiguran nesmetan i brz prodor 4. i 7. gardijske brigade Hrvatske vojske preko Dinare direktno u grad Knin, odnosno očuvanjem bloka ovih dvaju najmoćnijih postrojbi i prodorom na područje Strmice bitno se utjecalo na uspjeh oslobođenja južnog dijela Hrvatske. Dakle, uz siguran bok, tenkovi i ljudstvo 4. i 7. gardijske brigade Hrvatske vojske munjevito su prešli Dinaru i probili obranu Knina, pa su već oko podne 4. kolovoza 1995. godine njihovi zapovjednici Dalmatinac Damir Krstićević i Zagorac Ivan Korade istaknuli hrvatsku zastavu na Kninskoj tvrđavi. Vrlo brzo nakon toga pridružio im se i zapovjednik Virovitičke 81. samostalne gardijske bojne Slavonac Renato Romić, a nakon toga i cjelokupni državni i vojni vrh predvođen tadašnjim hrvatskim predsjednikom pokojnim doktorom Franjom Tuđmanom. Bio je to čin pobjede i završetka Domovinskog rata. U vojno-redarstvenoj operaciji Oluja ranjen je veliki broj pripadnika 81. gardijske bojne, a preživjeli pripadnici, obitelji, prijatelji sjećaju se poginulih ratnika Stjepana Gajšeka, Gorana Jurena, Đure Vrbasije, Ivana Kurjančića i Damira Županića. Drugu ranu nosim iz Borova sela, treću u brah s vrh Velebita. Također treba reći, a što se rijetko spominje,
da se u ovoj operaciji kao i operaciji prije i poslije nje velik broj časnika, dočasnika i vojnika 81. gardijske bojne Hrvatske vojske istakao neviđenom osobnom hrabrošću. Isto tako, treba naglasiti da su svi poginuli bojovnici izvučeni ispred neprijatelja, te da 81. gardijska bojna na svom ratnom putu nema nestalih pripadnika, a što puno govori o ukupnoj organiziranosti bojne i o svim zapovjednicima. Cijelu i životom svojim branit rodni dom, i životom svojim